Psalam 11. Pouzdanje pravednikovo. Zborovođi. Psalam Davidov. Jahvi se utječem. Zašto dakle govorite duši mojoj, odleti u goru kao ptica? Gle, bezbožnici već luk napeše, za tetivu strijelu zapeše, da ispotaje ustrijele pravednika. Kad su temelji uzljuljani, što da učini pravednik? Jahve je u svom svetom hramu, na nebeskom sjedi prijestolju. Oči njegove motre, vjeđama proniče sinove ljudske. Jahve proniče pravedna i nepravedna, iz dna duše mrzi silnika. Na grešnike će izlit žeravu i sumpor, vjetar ognjeni bit će dio njine sudbine. Pravedan je Jahve i pravednost ljubi, čestiti će gledat lice njegovo.